Mi ćemo koristiti sad u ovom sljedećem između ostaloga i ovaj Mach Senderov interferometar. Na našem link sajtu imate jedno zgodno objašnjenje raznih načina dolaska u detektore 1 i 2. Da bih preporučio da pogledate. Sad ću uglavnom govoriti o stvarima koje sam ja sam smislio ili u suradnji sa kolegama ili paralelno sa drugima. To ako otvorite, na primjer, Amazon, napišete kvantni pavičić, quantum pavičić, onda ćete dobiti kao prvo dvije. Ima tu još toga, ali ove dvije knjige, u njima možete naći detalje. A ja ću vam sad nastaviti prikazati to na temelju onog što smo radili do sad i bez puno formalizma i matematike. Prvo da se vratimo na ponašanje svjetlosti na granici dva medija. Prošli puta smo radili refleksiju i transmisiju i vidjeli smo da se polarizirani snopovi na granici sredstava mogu totalno eliminirati ako leže u upadnoj ravnini, jer paralelno u ovom slučaju refleksija je nula pod kutem od 56 stupnjeva za staklo i to nam onda daje mogućnost da konstruiramo prizmu uz takav kut koji se zove Brewsterov kut. Ono što smo prošli puta radili i dobili 56,3 stupnja za staklo, to je Brewsterov kut. Ovdje je prikazan jedan rezonator kojeg ćemo koristiti za takozvanu interaction free detekciju, koja će se svoditi na to da mi možemo detektirati objekt, a da ga ne obasjamo svjetlošću. Dakle, ako se referiramo na interaction free eksperiment koji nije jako efikasan, možemo ga bolje razumjeti. Uzet ćemo Mach Senderov interferometar i promatrat ćemo samo jedan foton. I sada foton, ako nema ničega što ometa njegov prolazak kroz interferometar, će uvijek dati konstruktivnu interferenciju ovdje. Dakle, klik ćemo imati za svaki pojedini foton koji uđe ovdje unutra. Sad promatrajmo sljedeću situaciju. Ja sam ovdje unutra stavio recimo ruku ili sam stupio u taj snop. Foton je došao ovdje, reflektirao se gore, prošao tuda, ali nema ovaj drugi val s kojim bi interferirao. Dakle, ako ovdje imamo neki objekt, onda on na polupropusnom zrcalu, polureflektirajućem zrcalu ima 50-50% šansi da će se odbiti gore. Čim mi dobijemo ovdje klik, ili treba pisati klik, ili treba pisati klik. Na taj način, samo u 25% slučajeva mi ćemo sa sigurnošću detektirati da je ovdje bio objekt na temelju ovog klika. Jer inače postoji mogućnost da foton prođe ovdje i da imamo ovdje klik. Naime, ne znam je li vidite svih 75% slučajeva. Da, ne, treba. Imamo 50% vjerojatnosti da će foton proći kroz ovo zrcalo. U tih 50% slučajeva moja ruka ili ja ću apsorbirati foton. Nećemo imati klika uopće. Nigdje, ni ovdje, ni ovdje. Zatim postoji 25% vjerojatnosti da će foton proći kroz ovo polupropusno zrcalo i imat ćemo klik ovdje. Samo u ovom slučaju, kada imamo klik ovdje, mi smo sigurni da ovdje nečeg ima. Prema tome imamo 25% vjerojatnosti i to je vrlo neefikasno. Zato mi primjenjujemo ovakav rezonator. Što se sad tu događa? Kao prvo, tu nemamo nikakvih skokova u fazi. Ove dvije prizme koje su u donjem redu, one služe za simulaciju refleksije putem tuneliranja. One su vrlo blizu jedna druga, nisu sasvim. I tu imamo tuneliranje koje se svodi na to da imamo refleksiju od recimo 0,99999. I sad ono što se događa je sljedeće. Mi ulazimo unutra sa kojom vjerojatnošću? Sa 1 minus 0,99 i tako dalje. Dakle, foton će imati transmisiju od 0,00000001. No, promatramo što se s njim događa. On dolazi do ovog drugog
skoro reflektirajućeg zrcala. Tu se recimo odbije, ovdje je 100% refleksija, ovdje je 100% refleksija, dođe natrag dolje. Sada s ove strane opet imamo vrlo veliku vjerojatnost odbijanja, ali postoji jedna mala vjerojatnost da će on proći tu. I sad imamo sljedeću situaciju. Foton ima vrlo veliku vjerojatnost da se reflektira. Foton koji je prošao ovdje i reflektirao se će imati pridruženi val koji je uspio ući u rezonator i on će se ovdje superponirati sa ovim valom i to destruktivno. Postoji još jedna mala vjerojatnost za sljedeći obilazak, pa za još sljedeći obilazak. I u svakom obilasku će se valovi destruktivno superponirati sa ovim valom, što će onda rezultirati u tom da je vjerojatnost za refleksiju nula. Pazite što se dogodilo. Imate samo jedan foton. Jedan foton dolazi ovdje. Imate valove nositelje tog fotona koji nisu materijalni. Oni su samo matematički. Ti valovi ulaze unutra i oni se superponiraju jedan s drugim i na kraju dobijete destruktivnu interferenciju i foton će ući unutra. Kako foton zna da može ući unutra? To je ono isto pitanje koje smo imali kad smo radili Fermatov princip i transmisiju i pitali smo se kako glupi foton zna kuda treba ići. Sada se pitamo kako glupi foton zna da može ući u rezonator. Vidite, ovo što sam ovdje skicirao, to se svodi na sljedeće. Ulazni val možemo prikazati uz pomoć isključivo refleksije. To je onaj slučaj kad promatramo samo početnu refleksiju prvog promatranog vala. Omega rezonatora, to je frekvencija koja odgovara formiranju stojnih valova u tom rezonatoru, slično kao što smo imali u laseru. U ovom slučaju, isto kao i kod lasera, cjelokupni ophodni put mora biti cjelobrojni višekratnik valnih duljina. Dakle, ukupna duljina mora biti cjelobrojni višekratnik valnih duljina. Ulazni foton će imati valnu duljinu koja će se neznatno razlikovati od toga, a to možemo i regulirati minimalnim pomacima zrcala. Dakle, imat ćemo jednu dodanu fazu koja će iznositi omega minus omega rezonatora puta t. I sada vidimo kada val jedan puta obiđe naš rezonator, onda ćemo imati ulazni val ima jednu refleksiju ovdje prije nego uđe unutra. Dakle, prvi val će imati jednu refleksiju. Drugi val ulazi unutra, ima jednu transmisiju. Prva transmisija. Na ovom visoko reflektirajućem drugom zrcalu, da stavimo ovaj slajd, dakle na ovom ovdje, će imati refleksiju. Ovdje i ovdje sam stavio jedinicu koju nisam napisao. Naime, ovo je 100% refleksija, ovo je 100% refleksija. Jer ovdje imamo totalnu refleksiju unutar ovih prizama. Prema tome imat ćemo T, R i na izlazu T transmisiju. Za dva kruga, dakle za dvije ophodnje ćemo imati transmisiju na ulazu, refleksiju ovdje, refleksiju opet ovdje, dakle tu i refleksiju na drugoj prizmi i onda opet ophodnja i izlaz van. Dakle, imat ćemo ovaj ovdje slučaj. Za još jednu ophodnju imat ćemo ovaj ovdje član i tako dalje. I kada sve skupa uzmemo zajedno, to je geometrijska progresija. Jel okej? Okay? Kolegice. Gdje? Tu. Ne, pet je. Zbog toga jer ulazi unutra prva refleksija. Obilazi jedan. Druga refleksija. Treća refleksija. Još jedan put obilazi. Četvrta refleksija, peta refleksija i sad izlazi van. Dakle, nije 7 nego je 5. Ne? Dobro. Dakle, sada dobivamo, kada tu geometrijsku progresiju uzmemo u obzir, rezultat koji glasi 1 minus e na i psi kroz 1 minus r e na i psi. Ovaj r, refleksija, on nije 1. On je vrlo blizu jedinici, ali nije 1, on je 0,9999. Prema tome, to je nešto što je različito od nule. 1 minus e na psi, kada je psi upravo jednak nuli, to jest kada je frekvencija fotona upravo jednaka rezonantnoj frekvenciji rezonatora. Kad je psi jednak nuli, kad je
omega jednako omega rezonatora. Dakle, omega fotona jednako omega rezonatora, psi je nula. Prema tome, u tom slučaju to je strogo jedinica. I u tom slučaju to je strogo nula. Dakle, mi imamo izlaznu vjerojatnost od strogo nule ovdje. To jest, nemamo nikad klik. Čim stavimo nešto u naš rezonator, onda foton odmah zna kad dođe da ne može ući unutra, zbog toga jer ako je bilo koji predmet unutra, on ne može napraviti niti jednu ophodnju. Dakle, ovdje nema uopće destruktivne interferencije, nego svaki foton koji dođe ovdje se odmah reflektira i ovdje uvijek imamo klik. To je daleko efikasnije od ovoga. Nemamo klik, imamo klik. Vidite, kada usporedite to sa uobičajenim detekcijama u muzejima i zaštitama gdje postoje laserski snopovi, onda u principu vi možete na vezi između izvora snopa i detektora detektirati taj snop. Možete ga vidjeti bez da ga bitno ometate, zbog toga jer tamo nemate pojedine fotone. U ovom slučaju, međutim, vi ne možete vidjeti nikakav snop jer ga nema. Dakle, fotoni koji ulaze unutra, oni svi izlaze ovdje van. Ovdje unutra vi nemate mogućnost da detektirate prolaz fotona, a da ne narušite rezonanciju. Dakle, čim stavite bilo što na put ovog fotona, odmah ćete dobiti izlaz ovdje i imat ćete 100% detekciju bez prijenosa energije. Mi baratamo sa laserima čija je koherentna duljina vrlo velika. Naprimjer, ND YAG laser ima duljinu koherencije 300 km. Drugim riječima, budući da je brzina svjetlosti 300.000 km u sekundi, to je jedna milisekunda. I to je dovoljno za puno tisuća vremena ophodnji, dakle za potpunu interferenciju u rezonatoru. I ako u rezonatoru nema nikakvog objekta, onda foton kad dođe do rezonatora, on će znati da može ući. Ako ima, onda će se odmah reflektirati, ali poanta je u tome da nabijanje tog rezonatora je izvršeno valom, nositeljem fotona koji ne prenosi nikakvu energiju, nikakav kvant energije na rezonator. I jedini kvant energije koji u tom valnom paketu postoji je onaj koji je koreliran sa samim fotonom, koji će u nekom trenutku prenijeti tu energiju na detektor i to na ovaj detektor ako je u samom rezonatoru neki objekt, odnosno na ovaj detektor ako nema objekta u rezonatoru, to jest u tom slučaju će foton proći kroz rezonator. Pri čemu je važno ovdje vidjeti da je brzina reagiranja reda veličine nanosekunde, brzina reagiranja detektora, vrijeme koherencije je jedna milisekunda i to znači da će biti foton kad dođe detektiran u vremenskom prozoru od jednog miliontog dijela jedne milisekunde. Drugim riječima, detektor će detektirati da li je foton bio na kraju valnog paketa, u sredini ili na početku i vidjet ćemo da će u većini slučajeva foton znati da ne može ući u detektor ako je u detektoru neki objekt, odnosno da može ući u detektor ako nema ničega. Striktno se držeći terminologije u literaturi, ND YAG laser bi se trebao pisati ovako. Kad bismo mi mogli napraviti rezonator sa rentgenskim zrakama, tehnološki danas to još nije moguće, onda bismo mogli imati rentgenske snimke naših unutrašnjih organa, kostiju i tako dalje, bez jednog jedinog fotona ozračenja. Dakle, kad bi foton naišao na rebro, na primjer, onda bi foton izašao ovdje jer bi znao da ne može formirati interferenciju. Sada ovdje još možemo nešto reći o efikasnosti što se tiče vremena ophodnje. Vi vidite da kada imate samo 100 ophodnji, onda efikasnost nije jako dobra. Kad međutim imate 400 ophodnji, onda je efikasnost izvrsna. Praktički 0 versus 1. Sad imamo daljnju ekstrapolaciju mogućih interferencija na
sljedeći način. Mi možemo koristiti ovakav uređaj za detekciju ne samo rebara uz pomoću rengenskih zraka, što je danas još neizvedivo, nego danas je izvedivo. Ovaj eksperiment je napravljen prije puno godina. Moja ideja, ova prva, potiče iz 80, dakle prije 30 godina. A razrada je od prije 20 godina, a eksperimenti su međuvremeno napravljeni i oni potvrđuju sve što treba biti. Ali ovaj eksperiment je vrlo zanimljiv zbog toga jer mi imamo mogućnost da imamo interferenciju ne samo sa fotonima, nego i sa elektronima i protonima, ali sa cijelim atomima. Cijeli atomi pokazuju isto tako interferencijske pruge kad prođu kroz dvije pukotine. Sada ako su recimo u karaveli koja se obrušava i spušta iz stupice atome, dakle praktički lebde, i mi paralelno s njima imamo dva ovakva rezonatora i mi znamo kroz koju su rupu prošli, onda nećemo imati interferencijske pruge. Mi nikakvu energiju nismo prenijeli na atome, znamo da su tamo, i cijela stvar se svodi na to da smo mi pokušali dobiti informaciju o stanju atoma, a to je po kvantnim zakonima zabranjeno i mi ne možemo imati informaciju o putu koji prelazi atom prilikom formiranja interferencijskih pruga, jednako kao što ne možemo imati informaciju o putu koji je prešao foton da bi formirao pruge, uvijek imajući na umu to da mi ovdje nismo ništa saznali o samom fotonu koji možda prošao tuda, nego da smo mu omeli put. Sad idemo dalje i promatrat ćemo jednu drugu vrstu interferencije, uzimajući opet tehnološki sofisticirani izvor fotona koje smo, kažemo, spregnuli. Što znači spregnuti foton? To znači foton dobiti iz izvora koji određuje vrijednosti orijentacija svakog od ta dva pojedina fotona, jednog s obzirom na drugi. Dakle, vi možete zamisliti, na primjer, bombu koja se rasprsnula na dva dijela i sada po zakonu o očuvanju količine gibanja i energije, ako jedan dio rotira na jednu stranu, drugi će rotirati na drugu stranu, ako se jedan giba lijevo, drugi će se giba desno i tako dalje. I sad mi točno možemo znati iz promatranja tih dijelova što se dogodilo sa onim na drugoj strani. Ili ako zamislimo da su u nekakvoj kutiji bijela kuglica i crvena kuglica, onda kad mi pošaljemo te dvije kuglice lijevo i desno u toj kuglici i neko zavuče ruku i izvadi crvenu kuglicu, on zna da je na drugoj strani bijela. Dakle, postoji klasična korelacija. Ali ovo je nešto vrlo specifično. Dakle, mi imamo iz nekog izvora, recimo atom ili nelinearni kristal, BBO, polarizirane fotone. I sad, ako mi imamo taj izvor, recimo u satelitu između Mjeseca i Zemlje, i ja mjerim orijentaciju u ovom smjeru, onda će sa 100% sigurnošću Armstrong mjeriti orijentaciju u ovom smjeru. Ako ja mjerim u ovom smjeru, on će mjeriti u ovom smjeru. Dobro, ovo treba biti okomito. Uvijek okomito. Dakle, ovo je recimo okomito. Ja mjerim ovako, on će mjeriti ovako. Uvijek treba biti okomito. Kad to prikažemo u projekciji, ovdje, ovdje, onda drugi put, ovako, ovako, tako dalje. U kojem god položaju, jedan mjeri, drugi će mjeriti u okomitom položaju i dobit će klik. I pazite, to je trenutačno, superluminalno. Mi imamo dva fotona, jedan je tu, a drugi je u galaksiji Andromeda, spregnuta. Ja mjerim to istog trena, on će mjeriti ovo tu, tamo u Andromedi. Da li to omogućuje superluminalnu komunikaciju? Da ili ne? Ovo je jedan primjer, to je nelinearni, recimo, BBO, beta-barium borat kristal. I on proizvodi takve spregnute fotone, zbog toga jer se nikad ne zna koji iz koje, ali se zna da ako je jedan vertikalan, drugi je okomiti obratno, ali se ne zna u kojem smjeru. Dakle, oni su apsolutno nepolarizirani. Oni su potpuno nepolarizirani, a uvijek su okomiti jedan na drugoga. Da li možemo komunicirati superluminarno? Da. Ne. Zašto ne? Jel neko ima ideju zašto ne? Pa zato jer su oni potpuno nepolarizirani. Vjerojatnost da ću ja dobiti horizontalno ovdje je jednaka vjerojatnosti da ću dobiti vertikalno.
Dakle, ja ne mogu odlučiti to što ću ja dobiti kao rezultat. On će dobiti uvijek suprotno u Andromedi. Ali ja ne mogu odlučiti što ću dobiti, prema tome ja ne mogu odlučiti što ću poslati. Prema tome nema komunikacije. Nema superluminalne komunikacije. E sad, ovo ovdje, to je zanimljivo samo po sebi, jer to omogućuje jednu drugu interferenciju od one koju smo imali prije. Mi smo prije imali superpoziciju dva vektora, interferenciju zapravo vala samog sa sobom. I ono što je bilo bitno u toj schemi je bilo to da smo mi imali jedan radijus vektor do te točke koju smo promatrali, gdje je trebao foton sjesti, gdje smo imali, sjećate se, u onoj schemi foton po foton, gdje smo imali točkice. Taj R je uvijek vodio do jedne od tih točaka. I imali smo dva valna vektora, no sad imamo dva fotona, ne jedan. Prema tome imat ćemo dva radijus vektora do dva položaja. I imat ćemo ne standardnu vektorsku interferenciju, nego ćemo imati intenzitetnu interferenciju. Zašto? Zato jer mjerimo dolazak fotona na određeno mjesto. Nešto slično ovom mi možemo imati opet iz neke daleke zvijezde dva fotona. To je takozvani Hanbury, Brown and Twiss efekt, kojeg su prvo, zapravo bez crtice, to je dvostruko prezime. I to daje daleko veću preciznost od standardne interferencije. Na što se onda svodi ovaj tu sad novi naš kosinus koji uključuje R1-R2? Pa svodi se na to da kad mi daleko od izvora, omogućujući da se valovi preklapaju, detektiramo na određenoj međusobnoj udaljenosti R fotone, onda postoji točno razmak gdje ćemo dobiti klik-klik. A onda postoji drugi razmak gdje nikad nećemo dobiti klik-klik. Drugim riječima, mi ćemo točno znati na kojoj udaljenosti mi moramo mjeriti takvu interferenciju. I to onda omogućuje da mi kombiniramo dva fotona, jer ova dva intenziteta se odnose na kvant energije koju foton prenosi, dakle trebamo imati dva fotona. Ta dva fotona možemo kombinirati ne samo u prostoru, nego recimo na polupropusnom zrcalu. 94. sam ja došao do rezultata da kada mi jednako tako dva nepolarizirana fotona, dakle oni su potpuno nepolarizirani, kombiniramo na polupropusnom zrcalu, onda fotoni koji izlaze van sa suprotnih strana će biti 100% korelirani u polarizaciji. Pazite, niti jedan niti drugi foton nisu polarizirani uopće. Oni su termalni fotoni, na primjer, sa sunca. Ali je bitno da se prekrivaju u određenom vrlo kratkom vremenskom prozoru. Izlaz će biti potpuno polarizirani u korelaciji. Dakle, dobit ćemo spregnute fotone van. E sad, možemo napraviti statistiku. Statistika toga se odnosi na mogućnosti izlaza. Dakle, kad imamo izlaz fotona sa suprotnih strana, onda postoji mogućnost korelacije, 100%. Sa sigurnošću mi znamo da su ova dva fotona spregnuta, korelirana u polarizaciji. Recimo da nas drugih 75% slučaje ne zanimaju. Dakle, dobili smo na drugi način spregnute fotone i sad je pitanje, možemo li mi kombinirati više od jednog para? Možemo kombinirati, na primjer, 4, 3 i tako dalje. I odgovor je pozitivan. Mi možemo uzeti dva takva kristala, imati dva para, kombinirati ih ovdje i onda kombinirajući ta dva rezultata isto tako prije 20 godina, 94. Tu nisam bio prvi, ali nisam znao da nisam bio prvi. Ja sam to napravio na sasvim drugi način. Sam dobio sljedeći rezultat koji je danas vrlo poznat, ali na drugi način. Dakle, kada ovo promatrate tu, s obzirom na ovo, onda vidite da je ovo odraz one činjenice da na jednom beam splitteru kada kombinirate par fotona, oni apsolutno korelirani u polarizaciji, dakle spregnuti izlaze van. I uopće ne morate polarizaciju ovdje detektirati, dovoljno je samo da detektirate njih kao takve. Sad je pitanje što će se događati sa ova druga dva fotona. Budući da su sada ova dva spregnuta, ova dva su spregnuta, ova dva su spregnuta, to onda znači da će i ova dva biti spregnuta, premda mi možemo
napraviti takvu situaciju da ova dva fotona nikad ni na koji način nisu bila u međusobnom kontaktu, a bit će apsolutno korelirani i spregnuti. Koje to implikacije ima? Ima sljedeće, ako promatrate sada u ovom slučaju samo jedan foton koji dolazi od nekud na beam splitter i ovdje detektirate klik i klik i drugi foton za kojeg vi znate iz kojeg izvora dolazi, onda će taj drugi foton imati svoj par ovdje. I vi ćete automatski znati da je on u korelaciji sa ovim fotonom. Drugim riječima, kada dolazi nepoznati foton odavde, vi ćete detekcijom koincidencije ova dva fotona i očitavanjem stanja ovog fotona znati u kojem je stanju bio ovaj. Drugim riječima, ovaj foton će prenijeti svoje stanje na ovaj tu. I to je ono što se naziva teleportacijom. Dakle, teleportacija je prijenos stanja fotona, atoma, elektrona na drugi foton, atom, elektron. Mi ne možemo prenijeti materiju, ali možemo prenijeti stanje materije. Drugim riječima, ako se vi hoćete klonirati na taj način, teleportirati negdje, vi morate imati svoj klon koji nema svijest. Dakle, niti jedan atom nije u nikakvom posebnom stanju. Ali vi možete teleportirati svoje stanje na to svog klona tako što ćete teleportirati stanje svakog pojedinog atoma iz vašeg tijela. Moraju se identično podudarati svi atomi tu i tamo. I onda ćete vi pasti u nasumično statistički neodređeno stanje. Dakle, svi vaši atomi će prestati biti u nekom određenom stanju. A stanje svijesti će se prenijeti na vašu klon lutku. Mislim, ja pretjerujem u tom, to je naravno nemoguće, ali poanta je u sljedećem da mi ne možemo prenijeti materiju kao u science fiction filmovima. Mi možemo prenijeti samo stanje nekog kvantnog objekta. I sad, za kraj, prvo nešto što aludira na prijenos materije, što je netočno. Jedan drugi način superpozicije, a to je holografija i hologrami. Kad mi osvijetlimo neki predmet laserskim snopom i istovremeno reflektiramo laserski snop, jedno i drugo na posebnu fotoploču, onda kada naknadno obasjamo takvu fotoploču, mi ćemo dobiti rekonstrukciju objekta u prostoru, dakle hologram, opet vrlo jednostavno po principu superponiranja valova. Dakle, ako je ovo predmetni val koji odgovara ovom ovdje prikazu, a ovo referentni val, onda će intenzitet kao kod standardne interferencije biti dan ovakvim izrazom, ali vi trebate imati na umu ovdje opet mi imamo više fotona, ne jedan, ali imamo i dalje interferenciju vala nosioca samog sa sobom. Dakle, svaki foton interferira sam sa sobom, sam se ne zna od koje se površine odbio, da li od predmeta ili od zrcala. I sad ja sam organizirao odlazak kod svog kolege i suradnika Nazifa Demolija na Institutu za fiziku s tim da je ulaz u laboratorij ograničen na 10 ljudi. Pa ako nekog zanima, ja bih molio popis. Znate gdje je PMF, Ruđer Bošković, na brdu, nedaleko hotela za pokojnike. Zvanok Mirobaj. Molim? Pa da, sve, tako da ja znam unaprijed, to je mene. Je li već ima neko koji bi bio zainteresiran? Dakle, dvoje, troje, četiri, pet, šest, sedam. Pa budemo formirali grupu od 10. Dobro. Još ako mogu napomenuti da je ovo sve skupo u vezi sa našom budućnošću, virtualnom realnošću, to znate, vi se možete danas kretati po Švicarskoj, posebno u istovremeno 21. stoljeću i 14. stoljeću.
Dakle, istovremeno vidite superponirano u nekim starim dijelovima gradova. Kako je izgledalo to ranije sa onim kako izgleda danas? Naprimjer, vi možete ući u krčmu i vidjeti unutra snimljene glumce koji glume ljude iz 14. stoljeća koji piju u toj istoj krčmi zajedno sa svim onima koji su iz 21. To vidite superponirano na ovaj način uz korištenje augmented virtual reality. Molim? Pa da, možete. To mislim svako može. Može. U turističkom uredu kupite, to je doduše dosta glomasno danas još uvijek, imam veliki ruksak, stavite kacigu na glavu i onda s tim hodate, uđete u krčmu i tako dalje. Možda će vam malo smetati kod pijenja. Na prošlom predavanju smo spomenuli cirkularnu polarizaciju u vezi sa projekcijama koja vam daje stereo doživljaj kod takozvanih 3D filmova. I sad ćemo malo detaljnije pogledati kako je to zapravo napravljeno. Vaše oči vide realnost u, možemo reći, stereo verziji. Naime, vaše lijevo i desno oko vidi isti predmet pod malo različitim kutem i onda se ta slika u vašem mozgu rekonstruira kao plastična stereo slika u tri dimenzije. Slično tome, 3D filmovi su napravljeni tako da dvije kamere istovremeno snimaju istu scenu i također dobivamo jednu paralaksu koja onda u reprodukciji daje 3D doživljaj. To je onda napravljeno tako da output iz jedne kamere biva projeciran na ekran u recimo desno cirkularno polarizirane svjetlosti, a iz druge u lijevo cirkularno polarizirane svjetlosti. I sada desno polariziranu svjetlost treba vidjeti vaše desno oko, a lijevo polariziranu svjetlost treba vidjeti vaše lijevo oko. Kako se to postiže? Kao prvo, projekcijom na specijalni metalni ekran koji onda reflektira polariziranu svjetlost, običan zid ili platno, to ne bi mogli. E sad je pitanje kako to funkcionira s obzirom na naočale koje dobijete na ulazu u kino, takozvane Real 3D naočale. Te naočale su napravljene od dva sloja. Jedan je obični linearni polarizator kojeg smo već prije prošli puta radili, a drugi je takozvana quarter wave plate koja transformira cirkularno polariziranu svjetlost u linearno i obratno. Mi ćemo to sve objasniti na kompjuterskom ekranu zbog toga što je on već sam po sebi polariziran. Prošli puta smo vidjeli da polarizirane naočale koje su se koristile za gledanje prije pola stoljeća 3D filmova su bile linearno polarizirane. Dakle, prije unazad par godina su i u IMAX-u filmovi bili također prikazivani uz pomoć linearno polarizirane svjetlosti. Svaki današnji LCD kompjuterski ekran je polariziran. Neki su polarizirani dijagonalno, neki horizontalno, neki vertikalno. Ovaj ovdje je polariziran dijagonalno, što možemo vidjeti po onim našim 3D naočalima, starim, linearno polariziranim, kad zakrenemo njihova stakla za 45 stupnja s obzirom na horizontalu. U ovom smjeru mi vidimo da jedno i drugo staklo blokira polariziranu svjetlost u određenoj orijentaciji, ali pod međusobnim kutem od 90 stupnjeva. To znači da su stakla međusobno okomito orijentirani polarizatori. Lijevo staklo blokira horizontalno polariziranu svjetlost, a desno vertikalno polariziranu svjetlost. E sad, to možemo vidjeti u Java applet simulaciji tako što ćemo uzeti kao i ovdje jedan linearno polarizirani filter i vidjeti da kad propuštamo svjetlost u horizontalnom smjeru, a filter je sam po sebi horizontalno linearno polariziran, onda će svjetlost prolaziti kroz njega. Ako međutim zakrenemo svjetlo za 90 stupnjeva, onda je filter praktički uopće neće propuštati. To je razlika između ovog i ovog položaja u slučaju linearnog filtera. Linearni filteri se kombiniraju u 3D naočalama sa quarter wave platesom. Kao prvo da vidimo kako možemo vidjeti da su u ovoj naočali komponirani ovakvi linearni polarizatori. Pa tako što vidimo kad ih okrećemo, zapravo svjetlost uvijek prolazi kroz njih sa malim nijansama što ovisi o nesavršenosti naočala prilikom propuštanja svjetlosti različitih frekvencija. No, ako okrenemo te naočale, vidimo da u
položaju koji je zapravo pod 45 stupnja s obzirom na polarizaciju, dakle s obzirom na polarizirani snop, će naočale potpuno blokirati svjetlost. To znači da je sa ove unutrašnje strane linearni polarizator. Sa vanjske strane je quarter wave plate. Sad da vidimo kako to radi. Mi ćemo u ovom apletu staviti quarter wave plate kao naš element i umjesto linearnog vala ćemo pustiti desno cirkularno polarizirani val. I kad to napravimo, mi vidimo da ćemo dobiti pod kutem od 45 stupnjeva, s obzirom na odabranu horizontalu, s obzirom na orijentaciju od quarter wave plate-a, linearno polariziranu svjetlost kao izlaznu svjetlost, dok kada stavimo lijevo cirkularno polariziranu svjetlost, dobit ćemo pod kutem od 45 stupnjeva na suprotnu stranu opet linearno polariziranu svjetlost. To se bolje vidi ako malo zakrenemo cijelu projekciju. Vidite da je onda to pod kutem od 90 stupnjeva s obzirom na onu prethodnu orijentaciju linearno polariziranog izlaznog vala. Quarter wave plate može raditi i in reverse, dakle obratno. Ako mi na quarter wave plate pustimo linearnu polarizaciju, onda vidimo da pod kutem okomitim na orijentaciju quarter wave plate-a mi dobivamo linearnu polarizaciju van. Međutim, ako zakrenemo to za 45 stupnjeva, onda ćemo dobiti ili lijevo orijentiranu cirkularnu polarizaciju ili desno orijentiranu cirkularnu polarizaciju, ovisno o kutu pod kojim puštamo ulazni snop na quarter wave plate orijentiranu u određenom smjeru. Vidite, sada imate desno cirkularno polariziranu svjetlost kao izlazni snop, dok smo malo prije imali lijevo cirkularno polariziranu svjetlost, kad je ulazni snop bio zakrenut za 90 stupnja s obzirom na ovaj sada. E sad, kako to možemo vidjeti? Pa ove naočale 3D koje vi dobivate u kinima, kada okrenemo na drugu stranu i sjetimo se, aha, one će blokirati potpuno svjetlost u vertikalnom položaju, oba dva stakla, i okrenemo ih, sada znamo da je linearni polarizator propustio na ulazu cirkularno polariziranu svjetlost i filtrirao je na izlazu prema vašim očima kao linearno polarizirano. Međutim, u ovom slučaju vi ne vidite nikakvu razliku. Oba dvoje su u istom smjeru linearno polarizirane zbog toga jer dijagonalno polarizirana svjetlost, tj. Linearno polarizirana svjetlost samo u jednom smjeru se može interpretirati kao suma od desno i lijevo cirkularno polarizirane svjetlosti. Dakle, u naočale dolazi i lijevo i desno cirkularno polarizirana svjetlost, ali ako mi naočale okrenemo, onda mi znamo da ako uđe polarizacija koja odgovara potpunom propuštanju, sjetimo se, 3D naočale su ovdje pod kutem od 45 stupnja polarizirane s obzirom na polarizaciju na ekranu, onda mi znamo s obzirom na ovo svojstvo quarter wave plate-a da će iz ovih naočala izlaziti desno i lijevo cirkularna polarizirana svjetlost i to možemo provjeriti zato jer je quarter wave plate okrenut u jednom staklu u jednom smjeru, a u drugom staklu pod kutem od 90 stupnja s obzirom na taj smjer. I sada kad mi gledamo kroz ove naočale, drugim naočalama, mi vidimo da je prolaz svjetlosti kroz oba stakla blokiran. Doduše ne potpuno, jer potpuno će biti blokiran samo kad to okrenemo sa 90 stupnjeva, ali mi vidimo da kada pogledamo desno staklo sa lijevim staklom u našim drugim naočalima i lijevo staklo sa desnim staklom, ili obratno, dakle, desno blokira svjetlost lijevim staklom ovdje, što znači da je recimo desno cirkularna polarizirana svjetlost koja izlazi za ove naočale druge lijevo cirkularno polarizirana svjetlost i ona blokira svjetlost i to u bilo kojem smjeru aproksimativno. Dok kroz drugo staklo vi nemate nikakvog problema prilikom gledanja slike. Dakle, u potpunosti prolazi slika neometano kroz drugo oko. I obratno, za
Drugo oko, drugim staklom, mi potpuno neometano vidimo sliku kroz to staklo. Dakle, praktički nema nikakve distorzije u bilo kojem smjeru. Sa ovim drugim staklom je obratno. Mi vidimo da su očito različito polarizirana cirkularno lijeva i desna stakla. I to onda znači da svjetlost sa ekrana ulazi na linearno polarizirani sloj naočala, quarter wave plate, ga pretvara u lijevo, odnosno desno, cirkularno polarizirani. To dolazi kao cirkularno polarizirana svjetlost na druge naočale i mi možemo vidjeti lijevim okom, recimo desno, cirkularno polarizirano svjetlost koje izlazi iz desnih naočala na ovim prvim naočalama, a sa desnim okom možemo vidjeti sliku koja izlazi iz desnog oka ovih prvih naočala, što znači odgovarajuću cirkularno polariziranu svjetlost. I sada u realnim projekcijama u kinima se naizmjenično prikazuju u manje od 1/100 sekunde slike lijevo i desno cirkularno polariziranom svjetlošću i mi vidimo sliku koju naš mozak stapa u jednu, budući da ne možemo razlučiti u 1/100 sekunde jednu od druge, kao stereo sliku sa osjećajem dubine. Sad još da se vratimo na to zašto jedno od oka ne dobiva potpuni mrak kada vi gledate svjetlost kroz druge naočale. Dakle, vi niti u kinima nemate potpuni mrak, jer su ove quarter wave plate koje se nalaze u real 3D naočalama nesavršene, neefikasne, one nisu toliko efikasne koliko quarter wave plates u optičkim instrumentima i one samo djelomično transformiraju svjetlost u cirkularno polariziranu, a djelomično ostaje netransformirana, dakle prolazi linearno polarizirana svjetlost kroz njih i to možemo dobro vidjeti na sljedeći način. Vidite, ovdje vidimo da se zatamnjuje manje i više i sjetimo se, kada potpuno zakrenemo stakla, onda vidimo da je onaj linearni polarizator koji se nalazi u jednim i u drugim naočalima orijentiran u vertikalnom smjeru s obzirom na ekran. I kad mi pogledamo što se događa kada rotiramo, vidjet ćemo da je najveća blokada svjetlosti upravo u tom položaju. Dakle, u vertikalnom položaju, što znači da je jedan dio svjetlosti ostao nepolariziran, cirkularno ostao je linearno polariziran. Tu svjetlost najbolje blokiramo u tom vertikalnom položaju. Međutim, to nema velikog efekta na gledanje jer kroz drugo staklo uvijek prolazi slika puno većeg intenziteta. Vi imate dobar osjećaj plastičnosti uz takvu razliku svjetlosnog intenziteta slika. Tu još možemo pogledati jedan trik sa zrcalom gdje se pita što ćete vi zapravo vidjeti u zrcalu i odgovor je vidjet ćete lijevu sliku u kojoj žmirite na vaše lijevo oko jer u tom slučaju vi gledate kroz desno staklo lijevo oko. Podsjetimo se, stakla su suprotno orijentirana što se tiče prolaska svjetlosti. A kad gledate u zrcalo, onda imate sljedeći efekt. Slika vašeg oka, dakle svjetlost koja izlazi iz vašeg oka, dolazi kroz naočale do zrcala. Tamo se desno cirkularno polarizirana svjetlost, koja je recimo izašla iz desnog stakla, transformira u lijevo cirkularno polariziranu svjetlost, koju može mirno propustiti vaše lijevo staklo. Ali će blokirati desno staklo, jer je quarter wave plate u njemu podešen tako da propušta desno cirkularno polariziranu svjetlost. Dakle, ono što vi možete vidjeti, to je suprotno oko, a to ćete vidjeti samo tako ako zažmirite na njega, jer će inače vaš mozak iskombinirati dvije slike i ako otvorite oba oka, onda nećete vidjeti niti jedno. Možete probati. Ponesite zrcalo u kino jer vam neće dati da izađete u foaje sa naočalama.